8 i 9. Ko su tu ispred nas? 6. mjesto Konečaka, 19.39, Bruno Radi. Ja znam ko je prvi, tamo ona ženska je prva ko luda. Sada u potić. Dobro. 5. mjesto kod djevojčica. Ne znam, 8. 25.05. Peto mjesto, 18.28 Konečaka, Hrvoje Meštrić. Još majcu krug mislim. Kako se ovo dogodilo, ne kužimo? Lijepo krug, ovdje, sad čekaj što daj se da si još jedan krug. Naša mama, i Kala. Ja pljesak za Kalu, došla se pokazati. I 4. mjesto, 18.30. Naši Vitrinković. Nije bilo roze! Dječju njemu, dječju! Jesi, njemu jesi! I sad idemo ove za iskač. Sad ove za iskač. 3. mjesto kod djevojčica 21.31 Kristina Škevin. Bravo! Evo ga i medalja. Zapravo bio uspjeh. Bravo. Izvolite. 3. mjesto kod dječaka sa 17.58, ako Cole dođe, svi dođu. Mirko Vrebac. Bravo Cole! Po majicu! Još ima snage! Mislim, uzio slika, što? Bravo! Medalja, majica. Ovdje iza postola si najbolj. Niste ipak za ono. 2. mjesto kod... Dobro. Nećeš pas, Nećeš prositi. Polovno mjesta nije prešao da si kontrolu. Neki skandal. Muški kao, navodno, došli isto vreme. Ovdje 2. mjesto, Matija Krivac, 17.40. Daj malo, stisni to! Ajmo, op. Evo šetnje ona! Medalja. Kakva medalja lepa. Volite. Prvo mjesto kod djevojčica, 18.05.46, Marina Milković. Bravo Marina! Je, on je ostalo.
Medalja. Nije dobra, prebrzo. Čestitam. Izvolite. I prvo mjesto kod dječaka. 17:40 Ivan Katar. Bravo, Masni! Živio. Se zakiselio, dobre, dobre. 17 čuje. 17, ništa. Bravo, Ivane! Bravo, bravo, bravo. Znaš što je derbi, ali Izvolite. Malo, malo. Sve dobro dok nije iza bicikla. Ajmo lijepo svi iza ovih prikupcena zajedno napravimo sliku.